Iako su djelatnici dječjeg centra Čakovec zamislili 4 vrste igraonica, roditelji i djeca najveće su zanimanje pokazali za dramsku i glazbenu radionicu. Tako će njemačka i športska igraonica morati pričekati na svoje prve polaznike. Trenutačno igraonice polaze samo djeca iz vrtića Cvrčak. Mislim da su to kvalitetne igraonice sa kvalitetnim odgajateljima i mi pozivamo sve roditelje koji su zainteresirani da dođu na upise i mogu doći djeca koja su uključena u program i djeca koje nisu polaznici vrtića. Za sad imamo samo uključenu djecu u dramsku i glazbenu igraonicu, to je po 10 djece u svakoj igraonici. Nekad dramsku sekciju, a danas dramsku igraonicu, već nekoliko godina vodi odgojiteljica Sonja Kuhanec. Ove godine uspjela okupiti 10 mališana koji razvijaju svoje glumačke talente. Dramska igraonica je krenula negdje u 9. mjesecu. Djeca su samo iz vrtića Cvrčak, zato jer iz vanjskih kuća nije bilo dovoljno zainteresiranih. Ja radim već u dramsku igraonicu 3. godinu. Jako je lijepo s njima raditi jer su vrlo pažljivi, vole učiti, vole slušati i žele naučiti. U dvorani vrtića Cvrčak zatekli smo nekolicinu malih glumaca u izvedbi predstave Ježeva kućica. S obzirom na vremensko ograničenje, uspjeli smo razgovarati samo s Ježom i Medvjedom. Što moraš raditi u predstavi? Moram pričati lijepo, onda moram okolo trčati dok duje pčelice i ništa drugo. Ti si danas jež? Da. I što ti kao jež moraš u ovoj predstavi raditi? Moram ići vi na ručak, moram čitati i onda još moram... Čini se da je kamera napravila svoje, no tko bi na ovome mrmljanju zamjerio simpatičnom ježiću. Posebice kad smo nakon predstave vidjeli što se sve radi u glazbenoj igraonici. Svirka na nekoliko različitih instrumenata pomalo podsjeća na početke čakovečkog big benda. U glazbenoj igraonici djeca usvajaju nove pjesmice, glazbene i glazbeno-pokretne igre, sviraju na dječjim instrumentićima i na taj način usvajaju osnove glazbene kulture. Kakav je odaziv djece na tu glazbenu igraonicu? Pa ima dosta zainteresirani, ali pošto je to početak, nadamo se još boljem. Koje sve instrumente imate? Pa imamo činele, triangle, evo harmoniku, synthesizer, klavir, ima i dosta. Vjerujem da ste za harmoniku ono samo vi zaduženi jer teško je imati na sebi. Djeca su pokušala samo dignuti harmoniku i to je bilo dovoljno. Sasvim je sigurno da igraonice, kakve god bile, pridonose razvoju dječje mašte i još skrivenih potencijala. Na kraju još možemo čestitati odgojiteljicama na iznimnom trudu uloženom u rad s djecom, te im poželjeti što skoriji početak rada njemačke i športske igraonice.